Da, bila je to utakmica koja je kidala živce i u kojoj smo se nadali, na zapravo bili sigurni u prvi trofej u povijesti. O drami, šokovima i emocijama u finalu Lige nacija, Andrijana Čičak-Božić. Tako. Tuga i razočarenje. Zlato je bilo toliko blizu, no ponovno je promaknulo. Kapetan Luka Modrić, potpuno utučen, sa suzama u očima, stao je pred tisuće hrvatskih navijača. Uvijek blizu, uvijek tako daleko, nikako to zlato osvojiti, ali sve u svemu momcima se ne može baš apsolutno ništa zamjeriti, odigrali su odlično. Tužna sam, ja mislim da je cijela Hrvatska sada tužna, ali opet je medalja kod nas i atmosfera je bila fenomenalna. Mala smo država i ovo je naš veliki uspjeh, kao i da smo prvo mjesto osvojili. Naravno da smo tužni, ali eto, mi smo baš ponosni naši. I eto, sljedeće godine opet, nećemo odustati nikako. Teška, naporna utakmica koja je lomila žice i navijačima u Hrvatskoj. Ovaj put zakazao je hrvatski najjači adut, 11 terci. Je li propuštena rijetka prilika i kako dalje? Dva finala, jedno polufinale u 6 godina i svjetske nogometne vele sile bile bi zadovoljne. No prvo zlato činilo se da je nadomak ruke. Danas sam ja bio taj koji promašio i žao mi je jako zbog toga, naravno, ali eto, prvo ću nešto izvući svega ovoga. Riječ i udjehe Lovri je na terenu dao i bivši Dinamovac Španjolac Dani Olmo. Rekao sam da mora imat glavu gore, on je top igrač, sigurno da će imat još dobro momenti sa reprezentacijom. Tješili su Španjolci, ali i poklonili se Luki Modriću. S Realom je osvajao sve. U hrvatskom dresu fali mu zlato i trofej. Prvi put je zaigrao prije dalekih 17 godina. Presretan sam što me izbornik pozvao i velika mi je čast što ću biti dio te reprezentacije sad za ovaj susret protiv Argentine. Za 3 mjeseca 38-godišnjak za Hrvatsku je odigrao 166 utakmica uz 24 pogotka. Je li sinoć bila njegova zadnja utakmica za Hrvatsku, odluka se i još čeka. Mislite li da je bila ovo zadnja Lukina utakmica? Pa mislimo da je i hvala na sve. Može on igrati ovako i još do 50. Ali kad je on tu, to je druga dimenzija. Nadamo se da će Modrić ostati igrati za Hrvatsku. Da. Španjolci uvjereni da Modrićeva šutnja znači odlazak. BBC ipak piše, Modriću je slomljeno srce, ali dodaje, poraz bi ga mogao zadržati do evropskog prvenstva u Njemačkoj. Svjetski sportski mediji zaključuju, Modrić zaslužuje bolje. Ako je zadnja Modrićeva utakmica, kakva avantura je to bila? U regiji ipak su osjećaju, pa tako u BiH pišu, susjedi nisu imali sreće, a srpski Blic ističe, Hrvati su sjajni, ali prokleti. Može li se razbiti tu kletvu, navijači izazivaju Modrića. Odlaskom Modrića bio bi to kraj jedne posebne generacije. Uz njega je dijelom stasala i nova reprezentacija, a neki novi klinci već sanjaju zauzeti njihova mjesta.